Najlakši način za provjeriti svoje znanje, nešto naučiti i dobro se zabaviti jest zasigurno Klika kviz. Puna dvorana učenika u tehničkoj školi u Slavonskom Brodu odjekivala je smijehom, glazbom i nagađanjem točnih odgovora. Tehnička škola je u tjednu kulture, a u projektu Go Be Cool. U tjednu, znači Go, smo imali građanske odgoj i obrazovanje u 11. mjesecu prošle godine. U ovom tjednu imamo tjedan kulture, Cool, a u travnju ćemo imati tjedan poduzetništva. To je naš školski projekt koji traje cijelu godinu, kojim želimo povezati sva znanja i sve kompetencije naših učenika i nastavnika, pogotovo među temama građanskog odgoja, poduzetništva i kulture. Dakle, ovo mi je prvi puta u ovome kao tjednu kulture da sam se priključio, pozvali smo se na ovaj kviz i radujemo se. A jesi li prije čuo za Klika kviz? Čuo sam, da, uvijek smo bili zainteresirani, ali nikad nisam prisustvovali. Čuo sam puno puta, ali nisam nikako prisustvovao. Htio sam, ali nikako nismo našli šansu, pa evo, prvi puta. Tako je popularni slavonsko-brodski kviz stigao i među srednjoškolce. 7 ekipa po 6 učenika natječe se u razno raznim znanjima, od sporta, kulture, biologije, kemije, svih mogućih predmeta i svih znanja iz općeg i života i opće kulture, tako da ćemo na kraju ovog današnjeg susreta i kviza saznati koji četvrti razred je najuspješniji u tom kvizu. Prisustvujemo tu na kvizu, smatramo da je izuzetno zanimljivo, imamo dobar osjećaj da ćemo pobijediti, super za Afrikancija, možda ponešto i naučimo. Sa klincima je možda čak i lakše raditi zato što su opušteni, spontani, iskreni. Ja mogu reći da je meni bilo jako lijepo s njima, svi su stvarno pokazali da su iz fine kuće isterani, da se tako malo našalimo. Mislim da se zabavljaju i mislim da će htjeti doći opet. Ovaj kviz je bio jako zanimljiv, baš smo se zabavili, bilo je smiješnih pitanja i odgovora. Ako bude prilika za ponoviti, rado bi. Dobru organizaciju, volju i sudjelovanje svakako pozdravljaju i sami utemeljitelji kviza, jer ističu kako je važno svo stečeno znanje primijeniti i u stvarnim životnim situacijama. Projekt je hvale vrijedan, ja bih pohvalio i učenike i profesore koji su se stvarno dali truda da ta djeca, osim i školskog gradiva, nauče nešto i ovako još iz života. S obzirom da im se na kvizovima češće pojavljuje starija generacija i njima je, priznaju, ovakvo iskustvo svaki puta iznova zanimljivo. Klika uvijek ima nekakve projekte koji bi uključivali i učenike, ne bi li njima približili neke stvari i olakšali možda daljnji život. Nakon provjerenog znanja potrebno je i zabaviti se. Tako su neki od natjecatelja imali priliku pokazati svoje plesne vještine. Kao i one pjevačke. Prema organizatorima, ovo je pozitivan primjer kako spojiti učenje i provjeru znanja, a pritom se dobro zabaviti.